U malom istarskom mjestu Štinjan, nedaleko od Pule, već 24 godine održava se teniski turnir Smrikva Bowl namijenjen talentiranim dječacima i djevojčicama do 10 godina. Na ovom turniru nastupila su i mnogobrojna svjetska imena, danas poznata u svijetu tenisa. Teniski turnir Smrikva Bowl je od svog osnivanja 1996. godine okupila, uključujući i djecu koja su igrala ove godine, više od 2000 talenata iz preko 90 zemalja i sa 6 kontinenata svijeta. Svake godine organizator može primiti samo 100-tinjak djece, pa su tako i ove godine stigli talenti koji predstavljaju više od 40 zemalja svijeta sa 6 kontinenata. Stigli smo do 24. susreta talenata ovih mladih tenisača do 10 godina i mogu reći da smo 2000 djece iz 92 zemlje okupili u ove 24 generacije. Polako ta djeca rastu, njihovi talenti su veliki i danas možemo prepoznati 22 imena među prvih 100 na svijetu, 45 među prvih 200. Sve juniorske Grand Slamove imaju u kolekcijama čak preko 30 Grand Slamova, tako da mogu reći jedno jako lijepo stablo života se razvija iz ove naše Smrikve ovdje iz Pule. Koje su najzvučnija imena danas u svijetu tenisa koja su prošla kroz ovaj turnir? Evo samo nekih od imena kad su još bili dječica na slikama. Znači ovaj dečkić ovdje je Dominic Thiem sa 10 godina, ovdje je Dona Vekić koja se raduje dok se rezala torta. Kad je bila ovdje možemo vidjeti Petru Martić na ovoj slici sa našim Marinom Draganjom koji je stigao do 20. mjesta u parovima. Skupa sa Dino Marconom je osvajao juniorski Roland Garros, a i Dino je ušao u top 100 na svijetu u parovima. Tako da po ovim slikama možemo prepoznati jako puno djece koja su pisala tenisku i pišu današnju, sadašnju tenisku budućnost bijelog sporta. Osim njih na turniru u Štinjanu kao 10-godišnjaci još su igrali Belinda Benčić, Borna Ćorić, Laslo Đere, Alex de Minaur, Ana Konjuh, Viktorija Kuzmanova, Ajla Tomljanović, Miomir Kecmanović, Keti Bolter, Olga Danilović, Ivana Jorović, Lloyd Harris, Jana Fet, Ivana Lisjak, Nina Stojanović, Irina Marija Bara, Dino Marcan i mnogi drugi. Vrijedi istaći da su 24 igrača Smrikve osvojili zajedno 31 juniorsku Grand Slam titulu. Ovogodišnji ženski turnir osvojila je Ruskinja Ksenija Efremova, koja je u finalu teže od očekivanog pobijedila Liju Belibovu iz Moldavije 5-3-4-0. Efremova je dominirala uvjerljivo cijelim turnirom i pokazala klasu iznad ostalih. Мне вообще очень понравился этот турнир. Я очень долго к нему готовилась, труды, все тренировки, не зря я заняла первое место. Очень хочу поздравить тренера, он меня тренировал, сил тратил, я тренировалась, и вот результат. Я сегодня нормально играла, но могла чуть получше, вот. Также, хорошо играла, вот. Да, жарко, но я к этому привыкла, потому что я уже много играла турниров. Не знаешь ты, мама? Не знаю, neće slikati. Slika ili ne slika? Нормально играла, могла бы получше, то было жарко, солнце мешало, и все. U muškom finalu mladi Slovenac Svit Suljić deklasirao je Amerikanca Tadevosa Mirjanija sa 2 puta po 4-0. Amerikanac u finalu nije ponovio igru koja ga je dovela do same završnice, dok je Suljić cijeli turnir bio superioran, igrajući izvrsno i na visokoj tehničkoj razini. Turnir se mi zdi dober, mnogo puno dobrih igrača.
mislim da sam ja uradio to kar sam trebao. Zahvalite bi se mojoj družini i trenerijom. U finalu je bilo uvjerljivo 4:0, 4:0. Nije bilo lako. Napravio sam par dobrih točk, on tudi. I tako dobro smo igrali, sam isti. Sve u svemu sretan i zadovoljan, ideš doma. Zelo. I think that I played really well in the whole tournament, but my attitude in the last match was not good. It could be better, but it was a really good tournament, and I like fighting for every point, and I'm gonna get better in the future, and I'm gonna win more tournaments. Parove su osvojili Japanci Suzuki i Toyota, koji su u finalu slavili protiv britansko-rumunjske kombinacije Pradhan-Spirka. Od naših najdalje je u ženskoj konkurenciji to do trećeg kola otišla Milana Rašan-Buha iz Zagreba, a kod dječaka u drugom su kolu ispali Dumbović, Palčić, Erceg, Maraković i Dvoršek. U utješnom turniru Dumbović je stigao do polufinala. Posebnost Smrikva bowla od samog osnutka je ideja druženja i dječje radosti koja ne poznaje granice i ta nit vodilja je zadržana do danas. Takvi su planovi i za budućnost. Planovi su u biti da nastavimo ovaj put i misiju koja je naša ideja. U biti je uvijek bila nešto malo više od tenisa, napraviti jedan teniski rođendan za tu djecu. Znamo da će njihov život, možda nitko poput tenisača ne živi po cijelom svijetu i danas svijet postaje sve manji. Digitalna revolucija je omogućila da se spajamo, da komuniciramo, a ova djeca baš i fizički komuniciraju po svijetu, tako da bi ja volio da oni budu jedni mostovi međuljudskih odnosa i prijateljstava, da nam pomažu da i kada se posvađaju možda veliki šefovi vlada, da ova djeca grade neke mostove mira za ljude koji žele živjeti u miru. Uz ideju da je turnir kao jedan rođendan koji traje 7 dana, polako su dodavani i neki drugi elementi koji Smrikvi daju posebnost, pa je već dugi niz godina svako dijete Smrikve imenovano ambasadorom turnira, a od 2005. godine počeli su saditi jednu maslinu za vrijeme imenovanja ambasadora. Ta maslina nosi neku svoju simboliku, tako da do danas u Smrikvama 14 generacija sa 1440 djece imaju svoje masline koje su sadili kada su bili 10-godišnjaci.